Uživajte u rubrici Ručak za sutra s Podravkom. Dobar dan, dragi gledatelji. Dobrodošli u Ručak za sutra s Podravkom. Dugo bi trajalo kad bi nabrajao sva mjesta u Hrvatskoj gdje se održavaju kolinja. Pravljenje kobasica je poseban ritual. Zato danas imam kraj sebe ovaj stroj s kojim ćemo napraviti čuda. Idemo raditi kobasice za koje čak i ne moramo imati kolinje, dovoljno da imamo meso. Ja sam pripremio 4 kile vratine svinjske, može biti lopatica i malo krupnije narezana i ležne slanine koja je malo tvrđa, ali ona mora biti i sitnije mlijeta. Tako da sve to sjedinimo u ovu posudu. A sad jedna fantastična stvar. Dosta mi je bilo priče, ja stavim ovakvu papriku, ja stavim ovakav češnjak, ja stavim ovo, ja stavim ovo. Sad imamo proizvod s kojim imamo sve omjere fantastično prilagođene pravljene kobasice. I još jedna bitna stvar, nema dodatnih pojačivača okusa. Ova vrećica je za 5 kg smjese. Znači, na 5 kg ja sam stavio kilu slanine, 4 kg mesa. Sve zajedno jako dobro izmiješati. Danas sam se odlučio za domaću kobasicu, iako imam i pikantnu, ali to će neki drugi put. Ali ko želi malo pikantniju, fantastična stvar. Normalno da sam već i probao, a probat ćemo i mi. Moj prijatelj Mirko kaže da treba i slaninu prije skuhati. A ja ću ih sve razuvjeriti. Ovo će biti najbolja kobasica. Sad ćemo na stročak staviti crijeva. U trgovinama ima raznih vrsta, tako da vi sami možete odlučiti koju debljinu želite. Stavimo meso. Brm, brm, brm. Treba paziti da ne bude unutra zraka, inače to ide jednostavno. Evo, nadjevanje je završilo, a sad idemo raditi i dužinu kobasica. Odredimo dužinu kako želimo i samo zafrknemo jedan put, pa ovu u drugom smjeru, možemo i malo duže. Ali otprilike bi bilo zgodno da su sve podjednake. A sad idemo na sušenje. Lijepo ćemo pripremiti na jedan štap, tu je. Oho. Dvije ovako. Dvije ovako. Bitno je da se ne dodiruju. A ove dvije za probu. Baš su lijepe. E sad kad smo kobasice pospremili u sušionu, sad ćemo probati ispeć. Još nešto. Namjerno sam malo stavio da vam još nešto pokažem. Napravit ću pljeskavicu. Znači, iz iste smjese možemo imati i kobasice i pljeskavice. Ako želite u pljeskavicu, možete nasjeckati malo luka, pa ćete dobiti još malo drugačiji okus. Ovo što je puklo, ne mora vas plašiti. To se dešava i najboljima. Evo, gotovo. Dvije kobasice, jedna pljeskavica, malo zelja za prilog. A toliko sam danas posla imao da sam zaboravio da sam prije neki dan napravio kobasice, osušio i da malo i to probam. Kako su lijepe, super kompaktne, lijepe bojice. Kobasice ne moram jer mi je smjesa ista, pa ću malo prodati pljeskavice. Ovo je savršeno. I dobar tek uz kobasice. Za domaću kobasicu nam je potrebno jedna mješavina začina za domaće kobasice, 4 kg mljevenog mesa svinjetine, lopatica, 1 kg mljevene ležne slanine od svinjetine i tanka svinjska crijeva.